vijest od prije 5 minuta. U Ministarstvo kulture ušla je policija po nalogu evropskog tužitelja. Iste one institucije za koju Turudić kaže da nam ne treba. Da nije bilo ili da jest Lex AP na dijelu, onda ne bismo znali ono što je jučer pokrenuo, recimo, visoki kazneni sud, preispitivanje etičke, a ja bih rekao da bi bilo jako dobro i kaznene profesionalne odgovornosti suca Turudića u slučajima sastajanja sa ljudima koji su bili već pod istragom i koji su kasnije procesirani kao kriminalci. Dakle, ključna poruka koju želim poručiti sa ove preskonferencije svima onima koji prebrajaju koliko će sutra ljudi doći ovdje i koji su skup kojega sutra organiziramo ovdje na Markovom trgu već unaprijed proglasili neuspjehom brojeći broj ljudi koji će ovdje doći. Tima poručujem da je broj ljudi koji će biti ovdje potrebno promatrati pomnožen sa barem 100. Jer su građani ove zemlje pokazali da uskrata prava, građanskih prava, prava na istinu, na informiranje je i te kako važna ljudima u ovoj zemlji. Oni mlađi se toga ne sjećaju, ali i u 90-ima je 100.000 ljudi izišlo da brani jedan neovisni radio. Staćemo u obranu i imat ćemo podršku slobodoljubive i istinoljubive Hrvatske, u to sam siguran, i naš skup je već ostvario svoju temeljnu političku svrhu da ljude senzibiliziramo, da im još jednom kažemo da osim kruha postoji i sloboda koja nema svoju cijenu, koja ima najvišu moguću vrijednost. Ljudi, sutra budimo zajedno, bili ovdje, bili negdje drugdje.